Hvala lijepo, ja ću biti malo kraći. Lijep vam pozdrav, sve vas srdačno pozdravljam. Evo, dozvolite da kao zastupnik koji je proveo noć u Saboru kažem nekoliko stvari. Meni je bilo žao Peđe Grbina, uistinu bi ga bilo žao, jer njega ni njegovi nisu shvaćali što on brani, koje su to teze koje bi trebale natjerati Andreja Plenkovića da raspiše izbore. Izbori su, mi smo u izbornoj godini, izbori će biti u ustavnom roku i stvarno je to izgledalo vrlo, vrlo slabo. 3,5 godine potrošiti skoro četvrtu u Hrvatskom saboru, a ne artikulirati se kao vođa oporbe, stvarno 4 uzalud potrošene godine, tako je to juče izgledalo. Peđa Grbin nije ujuče odgovorio na jedno 5 replika zastupnika Hrvatske demokratske zajednice. Prvo, gdje su novci koje je ostvario putem lažnih svjedočenja da živi na jednoj adresi, a prijavljen je na drugoj? I tu je uzimao naknadu, i taj naknada oko 7000 eura, to još ne znamo gdje on te novce, dobio, a gdje ih je vratio, ako ih je vratio. Nismo saznali za koga je Peđa Grbin radio dok je bio prokurist. Spominju se neke obitelji, Jakopi, Osmani i ne znam što. To nije odgovor. Isto također, jedno 3 pitanja, nema konkretnog odgovora. I ono što Peđa Grbin mora odgovoriti hrvatskom narodu, a on želi voditi i upravljati sustavom koji se zove Hrvatska država, zašto je hrvatski jezik, odnosno zakon o hrvatskom jeziku, nazvao kretenskim zakonom? On to mora objasniti, jer inače se neće izvući iz ove priče. I da skratim, to je izgledalo vrlo sumorno, vrlo loše, ne s naše strane, mi smo pozicija, opozicija se nabrijavala danima, gajila iluzije koje su ovdje ostvarili na Markovom trgu preko prosvjeda, no juče su poput petarde Sandre Benčić planuli i tako ugasnuli. I evo, možda za Peđu, za kraj, emoj Peđa, ni tvoji te neće, uzalud si potrošio veče. Eto.